Lijep vam pozdrav, pratite vijesti Vinkovačke televizije. U Tovarniku na farmi Gašparić upriličen je dan otvorenih vrata APCP, projekta onečišćenja u poljoprivredi, a povodom uspješno završene investicije i nabave opreme u okviru navedenog projekta. Riječ je o projektu koji predstavlja jednu od najvažnijih aktivnosti u poljoprivredi Hrvatske u okviru priprema za članstvo u Europskoj uniji. Osnovni mu je cilj edukacija proizvođača i pomoć kod usvajanja novih pravila u proizvodnji. Znači, ja sam sa svojom farmom, sa svojim projektom, pogodilo se, bio je otvoren natječaj Svjetske banke i Ministarstva poljoprivrede za našu županiju, darovnica za nitratnu direktivu, odnosno zaštita podzemnih voda Dunavskog sliva. Tako da sam se u taj natječaj prijavio sa svojim gabaritima farme, znači uvjetna grla i sve sam uvjete ispunio. U pitanju je darovnica Svjetske banke u vrijednosti 5 milijuna dolara, koji je bio za cilj pripremiti proizvođače, pomoći proizvođače u njihovom prilagodbi novim uvjetima gospodarenja. Tu prvenstveno mislim na nitratnu direktivu, ali bavili smo se i dobrom poljoprivrednom praksom općenito. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić zajedno sa svojim zamjenikom za gospodarstvo Željkom Cirbom i menadžerom drvnog klastera Vukovarsko-srijemske županije Miroslavom Čuljkom u pratnji načelnika općine Štitar Marka Bikića obišao je pogone poduzeća Šiška. Na radnom sastanku upoznao se s proizvodnim procesom, s plasmanom šiškinih proizvoda na tržište, ali i problemima s kojima se susreću. Kako se moglo čuti, i u ovim teškim gospodarskim vremenima s plasmanom nemaju problema, kvalitet je njihova ulaznica na tržište. Problemi s kojima se susreću je osiguranje dovoljne kvalitetne sirovine, ali i infrastruktura do pogona. Ja tvrdim, kad budemo imali pravu infrastrukturu ovdje u ovoj poduzetničkoj zoni, da će vjerovatno još nekakvih objekata, barem za mog života, poniknuti. U tijeku su radovi, oni će biti završeni, koliko sam evo primijetio i uskoro. Malo ako ne bude dostalo sredstava, ima dodatnih radova nešto, ako što ne bude moglo pokriti se sa ministarstvom i onim projektom koje je bilo, sigurno ćemo mi općina sudjelovati da se taj posao završi do kraja. To je javna površina, javna cesta, a moramo odraditi dio da i naš proizvođač koji je kvalitetan i koji zapošljava ljude da može širiti svoju proizvodnju. Povijesno nasljeđe u turističkom projektu Vinkovaca i Orašja ili projekt Vior privodi se kraju. Financiran je novcem Europske unije iz fonda IPA 2 prekogranična suradnja Hrvatska, Bosna i Hercegovina. Trajao je godinu dana, a partneri u priči Vior su grad Vinkovci i turistička zajednica grada Vinkovaca s općinom Orašje i turističkom zajednicom Posavskog kantona. Povodom završetka projekta u Vinkovcima je održana završna konferencija. Uz kalendar smo našli tu kolekciju kalupa koji zapravo pokazuje jedno s drugim jednu vrhunsku razinu svjetske civilizacije zapravo u tom času. To je vrijeme 2600. godine prije Krista, čak i nešto malo ranije. Znanstvenim metodama je potvrđeno da je starost kako našeg kalendara posude Orion i hrasta koji je pronađen u rijeci Savi, da su bili istovremenici. I sporta. Sutra je na programu 15. kolo prve A lige za odbojkaše u kojem u Vukovar dočekuje momčad Centro Metala. Sutrašnja utakmica obostrano je važna jer ulog je velik. Pobjednik ovog susreta rapidno rastu šanse za plasman među prvih šest, što ujedno donosi nastup u ovosezonskom doigravanju za prvaka, ali i u odbojkaškoj super ligi u kojoj će od sljedeće sezone sudjelovati 8 klubova. Mislim, to nam je jedna od bitnijih utakmica u ovom dijelu sezone sigurno. Ekipa koja se pojačala u drugom dijelu sezone sa Perom Križanovićem, igračem iz Kaštela. Tako da imamo snimku neku njihovu iz prošlog dijela sezone. Mislim da ih možemo bez problema dobiti čak i s ovim pojačanjima. Pretežno je vedro i hladno, temperatura zraka 3 Celzijeva stupnja. Sutra će prevladavati sunčano, jutarnja temperatura uglavnom između minus 10 i minus 5, a najviše dnevne od minus 1 do 4 Celzijeva stupnja. Toliko u vijestima, poštovani gledatelji, ugodan nastavak dana uz program Vinkovačke televizije.